Bogom. Da, ja sam i nije. Često ovdje dolazi prijatelj, vratio mi je tetka, tetka mi suda. Pa nije rođak, rođak, ovo je godinu, što sam nas zadružio, pa ih ima nas ima dovoljno. Rođak mi se družio i mi rodice. Jedan jedinica, jedan, dva, test, test, proba. Proba, testiramo, dobar dan, jedan jedinica. Jedan jedinica, jedan, dva, test, test, proba, proba, jedan jedinica, jedan, dva, testiramo.
između ekipa Hajka Tomislav, Tomislav grad, Jeka Zvijezda Gradačac. Molimo da imate na umu da u nogometu nema mjesta za bilo koji oblik diskriminacije, pa vas molimo da se pridržavate pravila ponašanja i podržavate svoju ekipu sportskog dokumenta playa, te da ne koristite nikakva pirotehnička i slična sredstva. Uživajte u utakmici. Za ekipu Hajka Tomislav na Stupanju, Sadr Ivan, Križana Stipan, Čezić Marko, Žao Carlos, Kjom Su Kim, Mamić Ivan, Lelić Benaro Bautista, Mustafić Ivan, Sobić Tomislav, Radoš Josip, Čiško Branivnik, Letica Ante, Alpeza Filip, Vrgoš David, Čiško Domagoj, Križan Denis, Poštovani gledatelji, dobar vam dan i srdačan pozdrav s gradskog stadiona u Tomislavgradu, gdje će danas u otvaranju ovog proljetnog dijela sezone Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine snage na gradskom stadionu u Tomislavgradu odmjeriti domaćin Hrvatski nogometni klub Tomislav i nogometni klub Zvijezda. Dvoboj je to sedmoplasirane i 13. plasirane ekipe na tablici Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Ovu utakmicu na početku moram kazati sudi Senad Heljić iz Sarajeva, njemu pomažu Mirza Čehaja i Amir Huširić, dok je četvrti arbitar uz liniju Mario Pejić iz Gruda. Nešto kasnije o sastavima, uskoro će sudac Senad Heljić označiti početak ove utakmice. Oba trenera rekli su da bez obzira na velike promjene u rosteru, politika igre, plan igre se neće puno mijenjati, igraće i Zvijezda i Tomislav dosta otvoreno. Čekamo znak Senada Heljića za početak ovog susreta. I počeo je dvoboj u Tomislavgradu. Prva lopta je kod gostiju iz Gradačca. Evo lopte na desnu stranu prema Husein Bašiću, no odlazi to u aut broj 1 za domaćine. Tamo na lijevoj strani ordinira Križanac, kako smo to i navikli gledati. Kome će ova lopta? Leli je tamo s loptom, ipak lopta ide u pozadinu prema kapetanu Arminu Mujčiću, iznešeno prema naprijed, novi aut. Za ekipu gostiju na terenu su danas na vratima Azur Aljkanović, pa onda četvorica u posljednjoj liniji, Antić, Mujičić, Avdić i Novaković, Dobrilović, Osmić i Vujić u veznom redu, te u napadu Husein Bašić, Hero i Talison. Talison kao istureni, kako to stoji na ovom grafičkom prikazu kod mene, makar Hero sada igra tu poziciju dok je Talison na lijevoj strani. Tomislav, puno promjena, možda su i najbolji igrači otišli u zimskom prijelaznom roku. Biće vremena zakazati nešto o tome kasnije. Evo lopte prema Sablji. Sablja je od prve minute jedan od onih kojima je ispred imena ovdje u službenom zapisniku stoji oznaka U21, na mladi perspektivni vratar koji se iskazao u onim dvama raspucavanjima jedan esteraca u proljetnom dijelu. Jedno, oba su bila u kupu, u prvoj utakmici obranio 2-1 esterca, u drugoj protiv Posušija 1, što nažalost po Tomislav nije bilo dovoljno za prolazak dalje. U posljednjoj liniji trojica, Čerdić na liberu, pored njega Radoš lijevo, Mamić desno, četvorica u sredini. Navikli smo ih svu četvoricu gledati na ovim wingback pozicijama su Križanac i Mustapić, jedan lijevo, drugi desno, Kim i Soldić kao nekakva dva kreatora, ali u ovoj utakmici vjerujem i korektora vezne linije. Te tri igrača u napadu od kojih niti jedan ne igra svoju prirodnu poziciju. Leli je postavljen ovamo na krilo, Carlos na drugo krilo, Carlos koji je bek, Leli nešto ofenzivni veznjak. I u napadu Branimir Šiško. Lopte kod Mustapića, pokušao Mustapić nešto kombinirati s Lelijem, no samo za novi aut za Novakovića. Oba trenera su mi u najavi utakmice rekla kako neće biti pretjeranih kalkulacija. Uvijek svi kad dođu u Tomislavgrad hvale ovaj teren. Sve ekipe se ovdje naravno razigraju, što evo možemo vidjeti i iz priloženog. Lopta je tamo kod Husein Bašića na desnoj strani, imali centaršuta.
Ipak ništa od svega, lopta u pozadinu prema Novakoviću. Novaković za Osmića, Osmić je s loptom, vraća se to u pozadinu prema Novakoviću, evo lopte u sredinu, Kim pokušava ostati što bliže igraču, jedan duel Mustapića. Lopta ipak kod gostiju, kod Dobrilovića, Dobrilović ponovno natrag za Novakovića, no oduzeo je ovdje Šiško, čini mi se loptu, imali prekršaja ovdje. Nije se oglasio glavni sudac Senad Heljić, nastavlja se igra do kapetana Armina Mujčića s brojem 36. Evo veća lopta tamo na desnoj strani, evo lopte kod Ermina Huseinbašića, ponovno natrag. Okrenuli su gosti stranu, evo jedne nešto bolje lopte prema Heri, no uspjeće zagraditi kapetan Tomislava Marko Čerdić. Biće prvo, ako se ne varam, ispucavanje za mladog vratara Ivana Sablju. Čerdić, pokušaj duge lopte koja će završiti samo kod branića Zvijezde. Biće još jedan aut za Tomislav. Tomislav odigrao nekoliko pripremnih susreta, izdvojit ću ih nekoliko. 3. veljače Tomislav pobjedio Ljubuški rezultatom 8-0, pomalo nestvarna brojka. Precizni su bili Musić, Križan, Šiško, Alpeza i Banović, koji je tada još uvijek bio u rosteru Tomislava, tada je postigao 4 pogotka. Protiv Lučkog Tomislav izgubio 3-1. Bilo je naravno puno promjena u rosteru i kod jedne i kod druge ekipe. Sada se pak Senad Heljić oglasio na ovaj start tijelom Branimira Šiške, dosudio prekršaj i slobodan udarac za goste. Sada je ovu loptu odnio Ivan Mamić, također novo ime u redovima Tomislava. Mamić nosio u karijeri dres Slaven Belupa i hrvatskog dragovoljca. Posljednji angažman imao je u prvoligaškom klubu BFK Simbau. Naravno, sami je početak. Ovi igrači koji su nešto kasnije pridošli, treba će, vjerujem, period za adaptaciju i na prvu ligu i na ostatak ekipe. Kombiniraju sada Mamić i Čerdić u posljednjoj liniji. Mamić dugom loptom traži Šišku. Očistio je to igrač s brojem 13, Ajdin Avdić. Biće novi aut za Tomislav tamo na desnoj strani. Zadatak za Ivana Mustapića. Mustapić traži Lelija koji se s ove krilne pozicije na kojoj je počeo utakmicu već blago krenuo uvlačiti prema sredini terena. Evo lopte u pozadinu prema Marku Čerdiću. Čerdić natrag kod Sablje gdje je trenutno ova lopta najsigurnija. Nešto više od 6,5 minuta prošlo je od početka ove utakmice. Nismo vidjeli ništa konkretnije. Ono početno odmjeravanje, ispipavanje snaga, ispipavanje terena. Posjed lopte također podjednak, evo novog auta na lijevoj strani za Edina Novakovića. Presjekao Mustapić, može li Leli do ove lopte, ipak je Avdić prvi, sada Soldić pokušava pronaći Šišku. Mujčić jedna svijeća prema 16-tercu Tomislava, očistio lijepo Marko Čerdić. Podsjetnika radi, nismo se, poštovani gledatelji, ni čuli ni vidjeli odavno s gradskog stadiona u Tomislavgradu. Sloboda na tablici prve lige Federacije Bosne i Hercegovine drži prvo mjesto s 36 bodova. Bila je ta razlika i nešto veća u prvom dijelu sezone, no nekoliko loših utakmica Slobode, nekoliko boljih Stupčanice.
Sada je dakle prednost Slobode ispred Stupčanice, samo 3 boda. Još je uvijek borba itekako otvorena borba za Premier ligu. Evo jedne duge lopte, ispratit ćemo ovo. Vlažan je teren, pa lopta dobiva ono dodatno ubrzanje. Kad ovako padne na teren, možda će to danas stvarati male poteškoće igračima. Na trećoj poziciji na tablici Budućnost iz Banovića s 27, njima za leđima odmah Goražde s 26, pa Gradina i Simbao imaju po 25, Tomislav 23. Dakle, od prvog do sedmog mjesta razlika je 13 bodova. Na samom začelju Mladost i Rudar te Tošk spo 11, Zvijezda 12, Jedinstvo 15, Bratstvo iz Gračanice 16, Hadžići 17, Rahić 20 i Čelik na osmoj poziciji s 21 bodom. Nije ovo naravno jedini susret koji se danas igra u okviru nastavka prvenstva Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. U 16. kolu danas Jedinstvo Bihać ide u goste kod Simbaua. Ispratit ćemo ovu akciju, može biti opasno. Husein Bašić, ipak oduzeli su ovu loptu igrači. Tomislava Mustapić pokušava otvoriti ovamo na desnu stranu, no ovo završava bliže tribini nego Mustapićevim kolegama u plavom dresu. Bratstvo iz Gračanice dočekuje Gradinu iz Srebrenika, Goražde igra protiv Mladosti iz Doboj Kaknja, te Čelik Zenica na Bilinom polju dočekuje Stupčanicu. Tri susreta ostaće za sutra. Sutra Rudar Kakanj igra protiv prvoplasirane Slobode kod kuće, Toški Stešnja dočekuje Budućnost iz Banovića, te Gornje Rahić dočekuje Hadžiće. S brojem 91 lopta je kod Ivana Sablja, mladog vratara Tomislava. Pronašla je ova lopta samo glavu nekoga iz protivničke ekipe. Sada Kim oduzeo jednu loptu, evo lopta je prema Šiški, može biti sada nešto opasnije. Šiško, dobra je lopta, uspio je spasiti, čini mi se, Ajdin Avdić ovu loptu. Uspjeće gosti ovo iznijeti bez većih poteškoća i novi aut je za goste za Novakovića. Greška Osmića, lopta je za Tomislav, novi aut za Mamića. U nešto drugačijoj formaciji, za razliku od onoga kako smo naviknuli gledati, igra Tomislav 3-4-3. Tako je Duško Vranešević postavio svoje igrače danas. Znao je Tomislav i u prvom dijelu sezone igrati onu nekakvu 3-5-2 kombinaciju s visoko podignutim wingbackovima. Sada je Križanac oduzeo jednu loptu, okliznuo se netko od igrača gostiju. Evo lopte tamo na desnu stranu. Podjednak je broj jednih i drugih igrača koji dolaze prema 16-tercu. Leli pokušava se izvući na udarac. Lopta za Soldića, lijeva noga je dosta jako oružje Tomislava Soldića, no zaigrao se Soldić malo previše s ovom loptom. Moglo je ovo u svakom slučaju završiti bolje. Sada je puštena prednost Hero ili Sabljo. Vraćena je lopta na prekršaj nad Novakovićem. Čini mi se, bit će slobodan udarac za Zvijezdu, za goste. Nisu niti jedan, niti drugi vratar imali nešto pretjerano puno posla u ovih 12 minuta koliko je za nama u prvom dijelu. Sablio je nešto više, moram priznati, igrao s loptom. Vratar Aljkanović, vratar Zvijezde, tek nekoliko puta dotaknuo loptu. Ništa specijalno, ništa značajno nismo vidjeli. Ako ima onih koji su nam se tek sada priključili u ovaj prijenos, i dalje traje ono početno ispipavanje snaga. Duga je pauza, pogotovo u svim ligama u Bosni i Hercegovini i u Premier ligi, a pogotovo u ovim nižim rangovima natjecanja. Treba će neko vrijeme, vjerujem, bez obzira na pripreme, da se uhvati taj natjecateljski ritam. Pokušaj jedne lopte prema Šiški, širi Šiško ruke.
Vidio je Šiško, čini mi se, nešto sporno u ovom njegovom kontaktu s Avdićem, no sudac Heljić samo odmahnuo rukom, rekao da se igra dalje. Sada prvi pomoćnik Mirza Čehaja signalizira glavnom sucu da je tamo bilo nekog kontakta između Križanca i Talisona. Biće slobodan udarac u nešto opasnijoj zoni za goste. Spremna je tu i liječnička ekipa gostiju, no nadam se i vjerujem da neće biti potrebe za njihovom intervencijom. Vidim ih kako se vraćaju na klupu. Vidjet ćemo uskoro što mogu gosti učiniti iz prekida. Može li biti opasno povrata Sablje? Jedna od odlika Tomislava u prvom dijelu sezone bila je ta dobra skok igra. Nije se puno primalo iz prekida, a dosta toga se davalo na nekakve kombinacije i na skokove. Vidjet ćemo kako se nakon zimske stanke Tomislav snalazi u obrambenom prekidu. Evo centaršut tamo na rub peterca. Sabljo je zaplivao, promašio je ovu loptu. Još jedan centaršut tko je prvi na ovoj lopti. Sabljo je prvi na ovoj lopti. Čini mi se kako tjera svoje igrače prema naprijed. No ipak Sabljo će zastati. Krenut će Tomislav, mislim, iz posljednje linije s novim napadom. Mamić, još jedna lopta nikome, ljuti se Vran Ešević, vidim ga odavdje iz komentatorske kabine. Imaće, vjerujem, što Vran Ešević reći Mamiću na poluvremenu. Evo lopte u pozadinu kod Mujčića, Mujčić vraća za Aljkanovića. Šiško pokušava izaći visoko, no ne prate to ni Leli ni Soldić koji su ovamo najbliže. Opet pokušaj gostiju kroz sredinu, nije prošlo, presjekli su igrači Tomislava. Evo Carlos sa sloptom, Carlos ima nešto više prostora. Možemo li vidjeti udarac, ipak još ćemo prvi udarac prema i jednim i drugim vratima još pričekati. Vidjeli ga u prvoj trećini prvog dijela, još uvijek nismo. Pokušaj Zvijezde da izađe tamo preko desne strane. Križanac uz pomoć Soldića uspio to neutralizirati. Evo lopte kod Križanca koji se uvlači u sredinu i bit će prekršaj negdje na polovici terena za Tomislav koji Korejac Kim izvodi brzo. Hvaljen je bio Kim u prvom dijelu sezone. Na dosta dobre komentare naišli su njegovi nastupi. Sada jedan lijepi potez, lopta petom iza leđa, pa Carlos pokušava također atraktivno, no samo do kapetana Mujčića. Evo lopte na lijevu stranu, može biti nešto opasnije. Centaršut je unutra, lak zadatak za Sablju. Dolazio je Hero na ovaj centaršut Osmića, no Ivan Sabljo pravovremeno reagirao. Čerdić na poziciji libera, navikli smo ga gledati na toj poziciji, onoj 3-5-2 formaciji. Jedan od najstandardnijih, najboljih pojedinaca Tomislava u prvom dijelu sezone, naravno uz Radoša, Kima, Soldića, te one koji su otišli, Ivan Mihalj, imao je postignutih 7 pogodaka na svom kontu, bio je jedan od najboljih strijelaca lige. No Ivan Mihalj je u zimskom prijelaznom roku, kao i druga dva napadača, Šiško i Banović, napustio redove Tomislava i sreću i igračku i onu životnu odlučili su potražiti u nekim drugim sredinama. Lopta je na desnoj strani. Evo lopte kod Vujića, Vujić u pozadinu do Mujčića. Mujčić za Avdića ovamo na lijevu stranu. Novaković ima dosta prostora ovdje, Leli nešto dalje stoji od njega. Pokušaj duge lopte koju je tražio tamo Husein Bašić. Imali sada prekršaja, ipak ne puštena prednost. Dobrilović vrti stranu. Uspio Križanac ovo uzeti, Križanac se izborio, uhvatio se za lice, Križanac je li bilo nekog kontakta po licu, daleko je ovo i od žutog kartona, vjerujem da u ovom duelu nije bilo nikakve namjere. Mamić.
već dao za Lelija, ostao je Talisom, čini mi se, ležati, ne vidi to sudac, nema zaustavljanja igre, a ne vide, čini mi se, ni njegovi suigrači. Dobio je Talisson, čini mi se, udarac u genitalije, a tamo je bila još jedna situacija, jer je došlo do sudara, evo, i nekakvih koškanja. Nismo vidjeli nešto pretjerano puno igre u ovih nešto više od 18 minuta, ali evo u 19. minuti vidimo prvo naguravanje, prve tenzije na utakmici. Hoće li biti kartona? Ovdje poziva Heljić neki od igrača, ne vidim dobro koga je to pozvao. Proći će svi dionici ovog mini okršaja bez ozbiljnih sankcija, samo upozorenje Senada Heljića. Igra se nastavlja ovamo na lijevoj strani, evo lopte kod Novakovića. Novaković pokušao pronaći Talissona. Zaustavio to Mamić, evo lopte kod Dobrilovića, Dobrilović za Mujčića. Mujčić tamo desno do Antića. Antić pokušava pronaći Husein Bašića. Novi gol out, novo ispucavanje za Ivana Sablju. Traži Sablju od svoje posljednje linije da se podigne na nekih 30 metara od njegovih vrata. Biće ovo ispucavanje. Sablju ide lopta ovamo na desnu stranu prema Mustapiću. Mustapić je odnio prvi skok. Nema igranja rukom. Ovdje ruka je bila uz tijelo, ali bit će prekršaj za Tomislav, prekršaj za Mustapića. Ima što reći Vranešević Čerdiću. Slobodan udarac izvešće Ivan Mamić. Mamić traži Branimira Šišku. Nova lopta ide samo do vratara Azura Aljkanovića, odmah izvedeno do Mujčića. Mujčić prema natrag, ispucavanje sada Aljkanovića, nova svijeća koju ponovno odnosi Čerdić. No sada Vujić, sretni i spretni u ovom duelu. No sada Kim uzima loptu, Kim do Carlosa. Carlos daje za Križanca, Križanac pokušao jedan na jedan, od svega toga samo novi aut za goste. Dobrilović. Dobrilović natrag prema Novakoviću. Novaković dao ovamo na lijevu stranu, izgubljena lopta. Osmić izgubio tu loptu. Sada lijepo Šiško ostavio za Mustapića. Dolazi Kim iz pozadine, no kasni Kim na ovu loptu. No ne samo da je Kim kasnio, Mujčić je lijepo reagirao. Evo sada Here se pridružuje Talisson, pokušavao je tamo, čini mi se, Husein Bašić izbjeći zaleđe, pa je morao usporiti korak. Nije ova lopta Here došla na vrijeme, no da je prošla, bilo bi to itekako opasno. Podiže se intenzitet igre na samoj polovici prvog dijela, poštovani gledatelji. Ovih prvih nešto više od 22,5 minute nismo vidjeli puno na gradskom stadionu u Tomislavgradu, no čini mi se kako obje ekipe pokušavaju postati nešto konkretni prema naprijed, nešto konkretni i u samom duelu. Putovala je ova lopta neko vrijeme po zraku, evo Talisson, Brazilca u redovima Zvijezde, lopta tamo na desnu stranu za Husein Bašića, može li Husein Bašić centrirati, ipak daje loptu za Antića. Otišlo je ovo daleko u gol out, bit će novo ispucavanje
Novo izvođenje lopte s one linije od 5 metara za vratara Tomislava Sablju. Nisu baš povoljni vremenski uvjeti na gradskom stadionu u Tomislavgradu. Za igrače vjerujem ovo čak i dobro, no za gledatelje baš i nije. Nema puno gledatelja na gradskom stadionu u Tomislavgradu. U onom prvom dijelu sezone znalo je Tomislav poslužiti vrijeme, pa je tako ovaj stadion znao biti poprilično ispunjen po nekoliko tisuća gledatelja. Znalo je biti ovdje, no vjerujem da se puno više vas odlučilo ovu utakmicu gledati iz udobnosti svojih fotelja, kauča ili ugostiteljskih objekata. Novo ispucavanje za Ivana Sablju. Nešto lošije ispucavanje doći će do Mamića, pa Mustapić dao loptu za Vujića. Vujić pokušao tamo pronaći Antića koji neće uspjeti stići ovu loptu. Biće novi aut za Stipana Križanca. Hoće li Križanac ovo nešto brže izvesti? Ipak ne, ostavit će to za Josipa Radoša. Radoš, čini mi se, razmišljao da ovu loptu preda Sablji, no ipak ide ta lopta prema naprijed. Završit će kod gostiju Vujić tamo za Antića do kapetana Mujčića. Mujčić u pozadinu do Aljkanovića. Aljkanović traži Novakovića koji je od svih igrača koji su na terenu možda i najviše puta danas dotaknuo loptu. Mamić i Hero u trci za loptom. Mamić očistio u novi aut. Podigla je linije sada i Zvijezda. Svi igrači osim vratara su u polovici Tomislava. Krenuli su se sada povlačiti ti igrači Zvijezde, no Mato Neretljak koji je trener gostiju traži od svojih igrača da ostanu prema naprijed. Mato Neretljak jedno je od zvučnih imena kad pogledamo cijelu ligu, prvu ligu Federacije Bosne i Hercegovine, ali usudit ću se reći kad pogledamo kompletan nogomet u Bosni i Hercegovini. Mato Neretljak, hrvatski nogometni trener i bivši nogometaš, bio je sada ovdje jedan nezgodan susret glavama. Odmah sudac tražio od obje liječničke ekipe da dođu ukazati pomoć igračima. Trenutačno trener Zvijezde iz Gradačca. U karijeri nastupao od 99. do 2000. za Oraš, je potom do 2002. u Osijeku, pa onda 77 utakmica odigrao u dresu Hajduka iz Splita i tada postigao 4 pogotka. Onda odlazak u Koreju, Suwon i Blue Wings, potom Ardija, pa ponovno Suwon i Blue Wings i onda pred kraj karijere vratio se u Hajduk 2013-14. godine. Ubilježio 24 nastupa za splitskog hrvatskog prvoligaša. Mato Neretljak i za reprezentaciju Hrvatske nastupio je u onom periodu od 2001. do 2006. godine 10 puta i postigao jedan pogodak. U trenerskoj karijeri koja je počela 2015. godine Neretljak vodio Orašje, pa Meta Lege, BSI Jajce, pa potom ponovno Orašje,
današnjeg premijer ligaša Goški iz Gabele. Radio je i u reprezentaciji Hrvatske do 20 godina kao pomoćni trener. Radio u Orašju, radio u Zvijezdi iz Gradačca, Rudešu i danas je tu u Tomislavgradu na ovoj utakmici izveo svojih 11 momaka na teren. I ekipa hitne pomoći koja tu mora biti na svakoj utakmici, naravno, ušla je unutra, nisam vidio dobro tko je ostao ležati ni kod jedne, ni kod druge ekipe. A već je Domagoj još Iško spreman za ulazak u igru. Uskoro ćemo i saznati tko je ozlijeđen, tko će morati napustiti. No čini mi se da i jedan od igrača Zvijezde neće moći nastaviti. Da, zbrojem 13 tamo kod četvrtog sudca Marija Pejića spreman je Ajdin Avdić, kako meni to stoji u zapisniku. Ipak ne, Avdić je bio taj koji se ozlijedio. Dobili smo i potvrdu promjena Šiško za Šišku. Branimir nešto teže stradao u ovom duelu, morao napustiti igru, umjesto njega u igru će Domagoj Šiško. Prva prinudna zamjena Duška Vraneševića u 30. minuti, vjerujem da će ovo vrijeme biti nadoknađeno. Evo lopte sada tamo prema Leliju i Šiški. Evo jedna kombinacija, moglo je sada biti opasno. Ovo je možda najkonkretnije što smo vidjeli danas na ovom susretu. I dalje opasno. Soldić za Carlosa. Carlos udarac. I prvi udarac iz kuta na ovoj utakmici bit će za Tomislav. Tomislav znao postizati pogotke iz onih svojih kombinacija. Što po zraku, što po podu, uvijek neugodni su bili ti prekidi svim ekipama, pogotovo ovdje na domaćem terenu. Vidjet ćemo je li se nešto novo po pitanju kombinacija radilo tijekom zimske stanke i zimskih priprema. Carlos, čini mi se, ide umjesto Lelija izvesti ovaj udarac iz kuta. Vjerujem kako čujete i ove najmlađe navijače koji su hrabro došli danas unatoč lošem vremenu na gradski stadion u Tomislavgradu. Upozorava tamo glavni sudac na guranja unutar peterca. Udarac iz kuta je za Carlosa. Carlos unutar samih 5 metara očišćeno. Kim ipak vraća loptu za Carlosa. Može li Carlos ponovno centrirati ili će ići 1-1? Carlos. Ovo je bilo nešto između centaršuta i udarca. Čini mi se da ni Karlo sam nije znao što bi s ovom loptom. Pa je ona tako završila u novom golautu i novom ispucavanju za Azura Aljkanovića. Evo lopte do kapetana Mujčića. Mujčić za Aljkanovića. Aljkanović pronašao Talisona. Lopta se ponovno vratila u redove Tomislava. Evo Kima s loptom. Kim za Križanca. Križanac za Carlosa. Ponovno je ova lopta kod Kima, imali prekršaja, da, oglasio se Senad Heljić, bit će novi slobodan udarac za Tomislav. Hoće li podizati Vranešević ove visoke braniče koje ima u svom sastavu, hoće li biti nekakav centaršut u 16 terac? Čini mi se da, da, ostaje Mustapić samo kao osigurač negdje na pola terena. Centrirat će ovo, vjerujem, Koreckim. Pokušaj kombinacije nije prošao dobro, no Soldić ipak oduzeo loptu. Soldić hoće iznuditi novi prekršaj. Ipak ne, lopta samo za vratara Zvijezde, Azura Aljkanovića. Vidjet ćemo njegovo novo ispucavanje. Mamić očisti ovo ispucavanje, novi aut.
novi zadatak za Novakovića, kojega sam malo prije spominjao kao igrača koji je, čini mi se, do sada na ovom susretu imao najviše loptu u svojim nogama. Lopta je prema igraču s brojem 13, Avdiću, opet do vrata Rajkanovića. Šiško izašao u nešto dublji pressing. Uspjeli su to neutralizirati i riješiti igrači Zvijezde. Evo sada lopte za Husein Bašića tamo na desnoj strani. Dva su igrača pored njega, pokušaj lopte unutra, samo do Kima. Kim za Križanca i bit će nakon ove pogreške Križanca novi aut za goste. Mogu li gosti sada napraviti nešto konkretnije prema vratima? Ide ta lopta ipak u pozadinu prema kapetanu Vujčiću. Kratko kombiniraju Mujić i Vujčić, nije prošlo to baš najbolje, oduzeo je Tomislav loptu, moglo je sada biti opasno, no ipak su branici gostiju ovo uspjeli očistiti i uspjeće se vratiti u obranu. Napašće ponovno Tomislav Carlos. Carlos vrlo brzo izgubio Carlos loptu, Husein Bašić vratio do Antića, sada kombinacija s Dobrilovićem. Gledamo grešku za greškom. U ovoj utakmici niti jedna niti druga ekipa nisu pokazale gotovo ništa prema naprijed u ovih nešto više od 34 minute. Jedino što možemo istaknuti iz ovog cijelog susreta je ono koškanje u 18. minuti te ozljeda Branimira Šiške u 30. zbog čega ga je morao zamijeniti Vranešević. U igru je umjesto Branimira Šiške ušao njegov mlađi brat Domagoj Lelije s loptom. Lelije uvijek opasan u ovakvim situacijama, odlučio se za Soldića. Tražili su igrači Zvijezde igranje rukom, no ipak puštena prednost. Talisson je, čini mi se, mislio da je u zaleđu, nisam dobro vidio. Bilo bi ovo svakako rubno da imamo VAR u ovim situacijama. Vjerujem kako bi bio aktivan da je Talisson krenuo prema ovoj lopti. Ovako od svega samo lopta za Tomislav, novi pokušaj Tomislava iz posljednje linije. Mamić prevario za kratko Talissona, vratio do Čerdića. Čerdić ponovno kombinira s Mamićem, pa ide ta lopta skroz do Sablje. Sabljo se odlučuje za ispucavanje, no ne ide to baš daleko od njegovih vrata. Prekršaj u napadu sudio je sada Senad Huljić. Biće novi slobodan udarac za Tomislav. S brojem 24 za kratko je na terenu ostao ležati Ivan Mustapić. Kao što sam rekao, greška za greškom i u jednoj i drugoj ekipi. Evo lopte kod Dobrilovića, pa Vujić. Vujić daje desno prema Husein Bašiću, no Husein Bašić također nije dobro ispratio ovu zamisao Vujića, te će biti novi aut za Tomislav. Mujčić, ide ta lopta ovamo ponovno na lijevu stranu prema Novakoviću. Novaković traži Osmića. I bit će prekršaj, zamjera Mustapiću, čini mi se. Vranešević ovo vjerojatno je tražio da se bez faula uzme lopta. No ipak novi slobodan udarac za Novakovića. Novaković tamo na kontrastranu do Mujčića. Mujčić traži Husein Bašića, nije ga pronašao, bit će novi aut za Tomislava. Dobrilović i Carlos u jednom kontaktu, bit će aut ponovno za Tomislav. Čekao je glavni sudac odluku njegovog prvog pomoćnika, čiji će ovo aut biti, a sada prvi pomoćnik pokazuje da je novi aut za goste iz Gradačca. Zadatak je to za Antića.
nakratko zaustavljena igra. Porazgovarat će ovdje. Ipak neće razgovarati glavni sudac Senad Huljić, nego će Marku Čerliću zbog nekog laktanja, ukoliko sam dobro pročitao govor tijela pomoćnog suca, koji je izovnuo glavnog da pokaže žuti karton Marku Čerliću. Čerlić će morati ostati oprezan ostatak ove utakmice. Vrlo bitna karika je Čerlić u redovima Tomislava, o čemu govori i kapetanska traka koju nosi oko ruke ovu sezonu. A Čerlić je igrač koji vrlo često ima te kontakte s protivničkim napadačima. Talisson sada pokušao pronaći Huseinbašića. Čerlić očistio je lopte kod Križanca. Križanac sada lijepo traži brzonogog Šišku, ipak došao je prvi do ove lopte Azur Aljkanović. Već je opasno na drugoj strani, lopta je kod Osmića. Osmić hoće li centrirati, jedan na jedan je ovdje duel s Mustapićem. Mustapić nešto uspješniji u ovom duelu, lopta je prema Leliju, Novaković mu je na leđima, oslobodio se Novakovića, no nije i Avdića. Genaro Bautista Leli, evo lopte kod Vujića, Vujić preko Huseinbašića za Antića, Antić centrira tamo negdje na 11-12 metara, heroj s loptom, može biti opasno, je li ovo korner ili gol out, čini mi se korner, blokirao je to netko od igrača Tomislava, prvi korner u 40. minuti imaju gosti. U prvom poluvremenu vidimo tek drugi korner, jedan je malo čas imao Tomislav na kontra strani. Vidjet ćemo sada što gosti mogu napraviti iz prekida. Tri igrača Tomislava ostala su naprijed. Nadali se Tomislav nekakvoj kontri. Pucao je Mujčić. Biće gol out. Prvu opasnu situaciju, poštovani gledatelji, bilježimo u 40. minuti ovog susreta. Nakon kornera Mujčić pucao. Otišlo je to pored desne stative Ivana Sablje. Malo manje od 5 minuta plus sudački dodatak. Ostalo je do kraja prvog poluvremena u 40. minuti. Kako sam malo prije rekao, vidjeli smo najbolju priliku na ovoj utakmici. Dovoljno to govori o tome kakav smo nogomet gledali prethodnih 40 minuta. Sada ipak nešto oštrije tamo na desnoj strani. Srušio je Radoš Talisson, ako se ne varam, bit će ovaj jedan skraćeni korner za goste iz Gradačca, koji su malo čas iz prekida imali najbolju priliku na ovoj utakmici. Sada pak Vranešević vraća sve svoje igrače u 16-terac, za razliku od one situacije malo čas. Huseinbašić će izvesti ovaj prekid. Dosta igrača došlo na skok. Daje Hejić znak da se ovo može izvesti. Huseinbašić na drugu vratnicu. Moglo je biti opasno. Do koga će doći ova lopta na kraju? Samo prekršaj u napadu i novo ispucavanje za Ivana Sablju. Nešto konkretniju igru vidimo u ovih posljednjih nekoliko minuta. Sada i Vranešević podiže svoje linije debelo prema naprijed, skoro do polovice igrališta. Leli tamo desno kombinira s Mamićem. Putuje ova lopta dosta po zraku. Talisson sada u trci s Mamićem. Mamić brži i spretniji u ovom duelu. Može li Šiško odnijeti ovaj skok? Ipak ne može. Vujić je bio viši. Sada loptu daje Antić tamo za Huseinbašića. Huseinbašić nema baš puno prostora, no uspio je centrirati. Talisson je na drugoj vratnici. Mustapić ispred njega i sada pokušaj Osmića, koji odlazi daleko, daleko od vrata. Vjerujem, za ostatak ove utakmice neće biti ovaj pokušaj vrijedan spomena.
Ispucavanje Savije završilo kod gostiju, pa onda gosti vratili loptu u novi aut za Tomislav, zadatak za Josipa Radoša. Lopta ide u samo još jedan aut za goste. Antić. Ponovno će Antić ubaciti ovu loptu u igru. Traži se tamo Hero. Čerdić viši u skoku. Ponovno je lopta kod Antića. Evo jedna svijeća prema Sablji. Sabljo sigurno pokupio ovu loptu. Ispucalo ju daleko za nastavak igre u Tomislavgradu. Lopta, kao što smo navikli to gledati, kod gostiju, evo Talisona. Talison ulazi u sredinu pa mijenja stranu tamo prema Avdiću, to jest Mujčiću. Vraća se to daleko, daleko u posljednju liniju. Krenut će Zvijezda s novim napadom u samoj završnici prvog dijela. Ušli smo, poštovani gledatelji, i u posljednju minutu, ako ne računamo sudački dodatak prvog poluvremena, jedino za izdvojiti žuti karton Marka Čerdića, ozljeda Branimira Šiške, umjesto kojega je u 30. minuti igre ušao njegov brat Domagoj Šiško, te ova nešto konkretnija prilika u 40. minuti pred vratima Tomislava, kad je Mujičić pokušao nakon kornera. Otišlo je to pored gola, ništa konkretnije, pored onog koškanja u 18. minuti nismo vidjeli danas na gradskom stadionu u Tomislavgradu. Sabljo će ispucati, uskoro će nam i Mario Pejić pokazati koliko se to nadoknade igra. Tek jedna minuta, bez obzira na onu stanku koja je trajala i nešto duže. Ušli smo već nekih desetak sekundi u sudački dodatak. Jedan od posljednjih napada je ovo u prvom dijelu, novi aut, a nebrojeno mnogo ih je izveo u ovoj utakmici Slađan Antić. Imali sada tu prekršaja, pustit će prednost Heljić. Soldić pokušava pronaći Križanca, pronašao samo Aljkanović. Aljkanović do Talisona. Talison ovamo na lijevu stranu za Novakovića. Samo još jedan aut će biti za Novakovića. Isteći će uskoro i ova prva minuta Sučevog, prva i jedina minuta Sučevog dodatka, i prije nego je istekla, kaže Senad Heljić da je to što se tiče prvog poluvremena. Rekao sam malo prije što smo gledali u prvih 46 minuta u Tomislavgradu, mi se čujemo za nekih 10 do 15 minuta.
Thank you.
Evo nas natrag, poštovani gledatelji, na gradskom stadionu u Tomislavgradu, gdje u okviru 16. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine snage odmjeraju Hrvatski nogometni klub Tomislav i nogometni klub Zvijezda. Dao je sudac Heljić znak za početak drugog dijela. Bez promjena ušle su obje momčadi u drugo poluvrijeme, pa tako za goste igraju Aljkanović, Antić, Mujučić, Avdić i Novaković, Osmić, Dobrilović i Vujić, Husein Bašić, Talisson i Hero. U prvom poluvremenu prinudnu zamjenu napravio je Duško Vranešević umjesto Branimira Šiške, kojemu je stradala glava u jednom sudaru. Izašao je iz igre s povezom na glavi, a umjesto njega ušao je u igru njegov mlađi brat Domagoj Šiško. Od ostatka ekipe Tomislava Sabljo na vratima, trojica u zadnjoj liniji Černić, Radoš i Mamić, u veznom redu Križanac, Kim, Soldić i Mustapić, na krilima Carlos i Leli, te Domagoj Šiško od 30. minute kao napadač. Ispucavanje Aljkanovića, malo glavometa tu na sredini terena, Mujčić vraća ponovno u zrak tu loptu, no odbit će se to sigurno do Novakovića. Novaković pokušao dati naprijed, Kim blokirao i od svega samo novi aut za Tomislav. Lijepo je zamislio ovo Leli, nije pročitao Mustapić. Ovo ispucavanje za vratara Zvijezde. Podignut će Aljkanović svoje stopere prema naprijed. Izaći će nešto više. Ova ničija lopta završila u nogama igrača Tomislava, pa se vratila do Mujčića. Mujčić pak dao naprijed, pa došlo to samo do Radoša koji tamo prema Novakovićevoj strani ispucava ovu loptu i izbukli su sada jedan šprint Leli i Novaković, no od svega samo novi aut za goste. Izvešće Avdić ovaj aut, traži Vranešević od svojih igrača da dođu naprijed. Napravili su to i u posljednjoj liniji Tomislava igrači, svi su ovamo duboko u polovici gostiju iz Gradašta, sada Hero pokušao kombinirati, došlo do Soldića, evo Lelija s loptom, imali prekršaja. Novaković i Leli su tu u duelu, nije se oglasio nitko od sudaca, centar šut je Mujčić kratko čisti, je li bilo prekršaja? Čini mi se da ne, da su dobro odlučili arbitri na ovoj utakmici i novi aut za Avdića. Samo još jedan aut, ovaj put Novaković. I još jedan aut, ovamo na lijevoj strani, tri auta, samo se po nekoliko metara pomiču prema naprijed. Sada Radoš čisti to prema Šiški koji ostaje ležati. Zaustavio je Heljić igru. Hoće li biti sve u redu s drugim Šiškom? Ne bi, vjerujem, bilo ugodno ni Tomislavu, ni treneru Vraneševiću da se još netko u njihovim redovima ozlijedi. I ova prva zamjena bila je prinudna. Sada pokušaj da se tamo pronađe Husein Bašić. Uspjeli su to neutralizirati igrači Tomislava. Križanac daje loptu visoko naprijed. Prema ove lopti trči Šiško. Šiško hoće li uspjeti odnijeti ovu loptu? Ipak ne, no uspio Šiško iznuditi. Novi aut za Stipana Križanca ovamo na lijevoj strani. Moram priznati da je ekipa gostiju iz Gradašca bila nešto konkretnija u prvom poluvremenu, ona šansa iz 40. minute kao jedina ubilježena. Sada Križanac
pokušao atraktivno proigrati Šišku, do kojeg sada ipak dolazi lopta, pardon, ne, ovo je Carlos u pitanju. Križanac pokušao centrirati, izblokirao Husein Bašić i kažu suci da je ovo aut za goste iz Gradašca. Antić će vratiti ovu loptu u igru. Radoš skočio, pa evo Šiške. Ponovno je lopta kod Šiške, vidi Carlosa. Carlos malo kasniji s reakcijom. Antić uspio zadržati ovu loptu te zagraditi ju kako bi bilo novo ispucavanje za Azura Aljkanovića. Traži ovom loptom Antića. Pronašao je samo Soldića Aljkanović. Sada Soldić požrtvovno jednim klizećim startom donio loptu Carlosu. Dirao je netko ovu loptu. Biće korner broj 2 na ovoj utakmici za domaćine, za Tomislav. Iz prvog kornera Tomislava nismo vidjeli gotovo ništa. Može li sada Tomislav napraviti nešto više? Kim će izvesti ovaj udarac iz kuta. Došli su ovi visoki igrači na skok. Kim centaršut je na 5 metara. Očistio ovo, čini mi se, Mujčić. Lopta će biti tamo na suprotnoj strani u novom autu. Marko Černić ima loptu u svojim rukama. Hoće li Černić vratiti tu loptu? Ipak će ostaviti za Mustapića. Černić će se vratiti na svoju poziciju. Leli je riješio se jednog čuvara, riješio se drugog, no kod trećeg mu je lopta ostala. Nije bilo prekršaja ovdje, pokušaj jednog centaršuta, tražio se Šiško. Gosti se lijepo snašli u ovoj situaciji. Vujić pokušao dati naprijed. Talisson pokazuje dio svog talenta, pa je Mustapić ovo očistio u novi aut za goste. Sada jedna greška u redovima Zvijezde, ostala je spretno i sretno lopta kod njih, no ipak Talisson pogriješio, bit će novi aut za Ivana Mamića. Mamić baci ovu loptu samo do Dobrilovića koji ju prati, bit će sada aut za goste. Iskreno ne sjećam se kad sam u jednoj utakmici vidio ovoliko ubacivanja sa strane. No evo i promjene u 54. minuti s brojem 8. U igru ulazi Said Bajrić, a umjesto Mahira Osmića, koji je završio svoj nastup za danas u Tomislavgradu. Vidjet ćemo može li donijeti nešto ovo osvježenje igri gostiju. Ponovno je ovdje došlo do nekog sudara dvojice igrača, jednog u bijelom, jednom u plavom dresu. Od svega samo čini mi se udarac iz kuta. Leli i Soldić su tamo blizu korner zastavice. Spominjao sam da je Tomislav znao vrlo često kombinirati iz udaraca iz kuta. Ovaj treći udarac iz kuta, da vidimo što može donijeti. Nova kombinacija za Soldića, Soldić, Čerdić. Čerdić pokušao propustiti, već viđeno na ovom terenu, već viđeno u igri Tomislava. Dobro su to skautirali i pročitali igrači Zvijezde. Ostao je netko ležati, izbacit će Soldić tu loptu vani. Čini mi se da je riječ o Marku Čerdiću. Hoće li se tražiti intervencija liječničke ekipe Tomislava? Čini mi se da neće biti potrebe. Pridiže se Čerdić.
spala je kapetanska traka u ovom duelu i u borbi s njegove ruke, pa mu Čiško pomaže vratiti ju na ruku. Aut je i novo ubacivanje sa strane za goste. Vratit će gosti onako po fair playu loptu ovamo skroz do sablje. Sabljo započinje novi napad Tomislava. Sabljo traži Soldića, malo je visoko ovo bilo za Soldića, evo Novakovića. Novaković pokušao prema naprijed. Lopta je kod Brazilca Talisona, i dalje je Talison s ovom loptom, može li centrirati, probio se Talison dosta dobro, pao je Talison, nema govora ovdje o 11-tercu, bio je start na loptu, Černić ipak oduzeo i mirno daje za Soldića. Soldić kombinira s Lelijem, jedan dupli pas, Soldić sada okrenuo do Brilovića, pa Leli nešto lošije primao u loptu, no Soldić ponovno popravlja, ali i odmah pokvario sve što je dobro napravio. I sada Talison po listu udara Tomislava Soldića, koji je Tomislavu iznudio novi prekršaj, no daleko, daleko od vrata gostiju. Hoće li pokušati Soldić s dugom loptom? Ipak ne, ide ta lopta u pozadinu. Do sablje, sablje za Černića, ima čovjeka na leđima, Černić lijepo zamislio prema križancu, no i izvedba nije bila tako dobra. Sada dobar start Josipa Radoša dao za križanca koji je imao nešto više prostora, sada Carlos pokušao za križanca, no Dobrilović očistio u novi aut. Kombinacija Carlos i križanac, kratko križanac lijepo daje za Carlosa. Carlos pokušao ući unutra, pročitao to kapetan Mujičić i iznudio novi prekršaj za ekipu Zvijezde iz Gradačca. Ispucavanje Aljkanović, ponovno malo glavometa u sredini, pa lopta do Husein Bašića koji je pobjegao iza leđa braničima Tomislava. Čini mi se prvo zaleđe koje vidim na ovoj utakmici. Ima tamo s kapetanskom trakom dosta problema Marko Čerdić. Za Mustapića, Mustapić dao lijepo za Lelija, može sada biti opasno. Lelije je centrirao, pokušao zapravo centrirati, otišlo je to u novi gol out i u novo ispucavanje s 5 metara za Azura Aljkanovića. U drugom dijelu Aljkanović dosta aktivniji s loptom i sada je tu došlo do jednog starta, bit će čini mi se i kartona, ovdje opasna igra, da. Žuti karton odmah pokazuje Senad Heljić. Nisam vidio tko je požutio. Traži Čerdić zamjenu kapetanske vrpce. Ili barem njeno nekakvo osiguravanje. Riješit će to fizioterapeut, čini mi se, s ovim bijelim povezom. Slobodan udarac za Tomislav, nisam vidio dobro tko je dobio žuti karton. Soldić na 5 metara, korner broj 4. Biće za Tomislava zadatak za Korejca Kima. Informacija o vlasniku žutog kartona nije došla ni do službenog spikera. Vjerujem da ćemo vas u tijeku ovog prijenosa obavijestiti. 15 minuta igre u drugom poluvremenu.
Sada jedan pokušaj Tomislava, ima li ovdje igranja rukom? Ipak ne. Probudile su se i tribine, igrači Tomislava tražili igranje rukom. Provjerit će, vjerujem, kasnije oni koji su zato zaduženi ovu situaciju. No, čini mi se da igrač Zvijezde bio u padu i nije baš kontrolirao vlastito tijelo. Pokušaj Zvijezde da izađe tamo preko lijeve strane, otišlo u novi aut, novo ubacivanje sa strane za Ivana Mustapića. Mustapić će ipak to ostaviti za Mamića. Mamić traži Šišku, naprijed novi prekršaj. Udarac u glavu je dobio, čini mi se, tamo Šiško, no bit će sve u redu s njim. Novi slobodan udarac. Tomislav nešto više u svojim nogama, ima loptu u drugom poluvremenu. No do sada sve je to bilo poprilično jalovo, poprilično bezopasno. Nije Aljkanović na vratima imao gotovo nikakvog ozbiljnijeg posla. Da vidimo može li se to sada promijeniti. Soldić centrira. Leli, leli i gol je. Gol je, vodi Tomislav 1-0. Gennaro Bautista Leli je pogodio u 60. minuti nakon prekida. Baš kad sam spomenuo da je sve do sada bilo jalovo i bezopasno prema vratima Azura, Aljkanović vrlo brzo su me razuvjerili igrači Tomislava. Gennaro Bautista Leli u 60. minuti pogodio za vodstvo Tomislava 1-0. Veću inicijativu u prvom dijelu pokazivala ekipa iz Gradačca. Bili su, moram priznati, konkretni, prema naprijed. No sada Tomislav koristi onako lukavo jednu neopreznost u obrani nakon prekida. Spominjao sam više puta da je Tomislav redovno opasan u prekidima, što je sada i Gennaro Bautista dokazao. Tomislav 1, Zvijezda 0 od 60. minute. Evo sada gostiju koji će se, vjerujem, sada otvoriti puno više prema naprijed. Lopta je kod Talisona, uspio oduzeti Mamić ovu loptu. Mamić šalje tu loptu brzonogom Domagoju Šiški. Mujičić će vratiti do Aljkanovića. Kombiniraju u posljednjoj liniji igrači Zvijezde. Sada jedna oduzeta lopta. Soldić je oduzeo loptu. Može i sada biti opasno. Ipak zaigrao se malo previše Carlos s ovom loptom. Carlos povratnik nakon ozljede. Nije ga bilo onih posljednjih nekoliko kola i sada prekršaj Radovana Vujića, prekršaj u napadu, novi slobodan udarac za Tomislav. Vidim Vraneševića kako traži od svojih igrača da dođu skroz visoko. Hoće li ovo ispucavanje sablje tražiti neku konkretniju priliku prema vratima gostiju? Sablje ovamo na lijevu stranu prema Šiški i Carlosu. Šiško sada viši u skoku, ostao je netko ležati od gostiju, pa je ostao ležati Šiško. Čini mi se, nastavlja se igra. Ne vidi Lelija, ne vidi ni sudac Heljić. Kako jedan od igrača Tomislava leži, Mustapić je sada na upozorenje svojih suigrača izbacio loptu iz igre. Aut je za Zvijezdu koja će vjerojatno vratiti loptu u posjed Tomislavu. Šiško već nekoliko puta na tlu. Spominjao sam kako po Tomislavi i po trenera Vraneševića ne bi bilo dobro da se i drugi Šiško ozlijedi, a onaj Šiško koji je najviše igrao u prvom dijelu sezone, Nikola, pojačao je u ovom zimskom prijelaznom roku redove prvoligaša Goška iz Gabele, premijer ligaša zapravo. Lopta natrag prema Sablji. Sabljo, ćemo li vidjeti novo ispucavanje? Sabljo ispucava to tamo daleko naprijed. Šiško u novom skoku, nije izašao ovog puta kao pobjednik. Sada Talisson daje loptu za Husein Bašića. Husein Bašić je prošao Sablju, no pobjegao je previše iza leđa Branića. Tomislava, te zaleđe broj 2 pišemo
ekipi Zvijezde. Puno smo više vidjeli u ovih gotovo 20 minuta u drugom poluvremenu nego u cijelom prvom dijelu. Tomislav je onako pokazao inicijativu prema naprijed, što se kroz prekide i isplatilo. Od 60. minute Tomislav pogotkom Genera Bautistelelija vodi 1-0. Kim daje ovamo na lijevu stranu za Križanca koji imao nešto više prostora. Carlos i Križanac kombiniraju. Husein Bašić je za petama Križancu. Sada Križanac pokušao nešto između centaršuta i udarca. Čini mi se da Aljkanović nije bio baš najsigurniji u ovom izlasku, no uspio je ipak izbaciti loptu u korner broj 5 za ekipu Tomislava. Nakon prekida Tomislav postigao vodeći pogodak. Može li sada ovaj centaršut Carlosa dovesti do nečega opasnijeg pred vratima gostiju iz Gradačca? Visoki igrači došli na skok, čeka se znak da se ovo može izvesti. Carlos na 5 metara i ovo je bilo blizu čak i udarca prema vratima. Onako u maniri Bake Sliškovića, rekao bih. Joao Carlos pokušao je lopte za Seida Bajrića i sada prekršaj na Husein Bašiću. Biće slobodan udarac koji Dobrilović brzo izvodi. Evo lopte natrag do Avdića. Avdić nudi se Dobrilović, nudi se Mujčić. Mujčić daje ovamo desno za Slađana Antića. Traži se ovom loptom Radovan Vujić. Evo lopte kod Here, kombinira prema Talisonu. Talison u priliku izbacio tamo Radovan Vujića, no Sablja osiguran na ovoj lopti. Pokušavaju sada gosti koji su u rezultatskom deficitu. Spominjao sam odmah nakon pogotka da bi se gosti trebali otvoriti, kako mi je Mato Neretljak to rekao. Na samom početku utakmice da su se oni ovdje došli nadigravati, da se neće tek tako povući. Iste riječi čuo sam iz usta Duška Vraneševića, što se zaista ne bi reklo prema prikazanom u prvom dijelu. No evo, drugi dio nudi barem malo zanimljiviji i atraktivniji nogomet. Čim smo vidjeli jedan pogodak, vjerujem da i vama, poštovani gledatelji, ova utakmica nešto zanimljivija i ljepša zagledati. Sada lijepa kombinacija, Carlos se lijepo riješio igrača. Dobrilović sada srušio Carlosa, neće biti ovdje strože kazne koju publika u Tomislav gradu traži, no ruku na srce i budimo iskreni, nije ovdje bilo niti nekakvog intenziteta, niti gol opasnosti u rušenju Carlosa. Evo lopte ponovno za Carlosa. Carlos puno više pokazuje u drugom nego u prvom dijelu, kao vjerujem svi pojedinci na terenu. Sada je Brazilac Talisson ponovno nanizao ovdje dva igrača. Zaustavljen je prekršajem. Biće novi slobodan udarac za Slađana Antića. Antić samo do Armina Mujčića. Mujčić tamo na lijevu stranu prema Avdiću. Mujčić ponovno u posljednju liniju, traži se ovom loptom Husein Bašić. Evo lopte kod Antića, pa Husein Bašić ponovno. Husein Bašić pokušao centrirati,
Lopta došla samo do Ivana Sablje. Još je nešto više od 20 minuta, ne računajući sudački dodatak, ostalo do kraja susreta u Tomislavgradu u 60. minuti. Tomislav nakon prekida, nakon centaršuta Soldića i gužve u 16-tercu, preko Genara Bautistelelija vodi 1-0. Ispucavanje daleko, ispucao ovo Sablje, očistio Mujičić u novi aut. Morat ću zaista pogledati statistiku ove utakmice ukoliko je netko to vodio, koliko je ubacivanja sa strane i auta bilo u ovoj utakmici. Otkad gledam i pratim nogomet u Bosni i Hercegovini, ja moram reći da je to poprilično odavno, nisam vidio ovoliki broj ubacivanja sa strane. Sada Tomislav kombinira tamo po desnoj strani, pokušao se pronaći Šiško u 16-tercu. Evo sada gostiju koji pokušavaju razviti nekakav kontranapad, mali nesporazum Mamića i Čerdića, samo do Sablje. Sabljo malo rizično s ovom loptom u sredinu, no snašao se Soldić. Soldić prema Mustapiću, Mustapić tamo traži Lelija, Leli trčao prema ovoj lopti, no Aljkanović brži i spretni od veznjaka Tomislava, koji danas prinudno igra na desnom krilu. Mujičić prema Avdiću. Izašli igrači Tomislava u nešto viši pressing. Traže dugom i visokom loptom priliku gosti da izađu brže naprijed, da se ta igra preskoči. Vrijeme naravno ide u prilog Tomislavu, ne igra baš vrijeme utakmicu za goste. Morat će se gosti, ukoliko misle, ponijeti nešto bodova iz Tomislavgrada i čak i malo više u ostatku ove utakmice otvoriti. Evo sada jednog centaršuta traži se tamo Husein Bašić, lopta je došla samo do Antića, pa evo Husein Bašića može biti opasno. 1-1 je Husein Bašić s Radošem. Bilo je ovo također nešto između ubacivanja i udarca. Sablje dobro reagirao, pa sada jedan udarac s distance. Nije bilo snage u ovom udarcu Avdića. Lak je to zadatak za Ivana Sablju, koji je ovako legao na ovu loptu, ne bi li ušparao nekoliko sekundi, ne bili igrači i njegovi suigrači naravno došli do nešto više zraka. Podignut je, rekao sam, intenzitet utakmice u drugom dijelu. Sablje ispucava prema naprijed, no i dalje sam dojma da obje ekipe ne kombiniraju pretjerano u sredini terena. Više se, čini mi se, i jedni i drugi, za razliku od onoga što su mi treneri Neretljak i Vranešević rekli, više se preskače ta igra nego što se ove ekipe kroz sredinu terena nadigravaju. Evo lopta kod Husein Bašića, oduzeo je Križanac. Ovo loptu ima nešto više prostora. Uvalio Soldića u manje probleme, pa je sada Antić pokupio ovu loptu. Soldić dobro reagirao, anticipirao, no vraća se ta lopta tamo ponovno u redove gostiju. Tamo na lijevu stranu Dobrilović dao za Novakovića. Novaković, kojeg nešto manje spominjem u ovom drugom dijelu, kao da se težište igre prebacilo na ovu suprotnu stranu. Sada Leli otvorio nešto više prostora tamo prema Mustapiću. Mustapić ima dosta prostora ispred sebe. Priključuju se Carlos i Šiško. Evo lopte prema Carlosu. Ipak Aljkanović na ovoj lopti. Koliko sam dojma da je Zvijezda pokazala puno više u prvom poluvremenu, toliko mi se čini da Tomislav je bolji protivnik u ovih gotovo 30 minuta drugog dijela. Evo lopte tamo na lijevu stranu za Novakovića. Novaković pokušao pronaći Heru na lijevoj strani, ipak samo prekršaj. Jesam li vidio da se za karton uzeo sudac Heljić? Jeste, tko je tamo požutio, tamo na desnoj strani ordiniraju Leli i Mustapić. Mislim da je riječ o strijelcu pogotka Genaru Bautisti Leliju, koji u drugom dijelu sezone bilježi prvi žuti karton. Spremna je i nova zamjena u redovima Tomislava. Denis Križan će ući u igru. Samo da vidimo umjesto koga Križan, umjesto Joa Carlosa, koji je završio svoj nastup za danas. Solidna partija Carlosa, dao je ono, vjerujem,
što je trebao, kad uzmemo u obzir da je ipak Carlos lijevi bočni, a ne krilo koje je igrao, počastile su Tomislav gradske tribine Carlosa i jednim aplauzom. Denis Križan bilježi prve minute u redovima Tomislava u drugom dijelu sezone u 16. kolu Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Prekršaj je sada za goste već u opasnoj gol zoni. Ne znam kakvo je stanje sa šuterima iz daljine kod ekipe iz Gradačca. No ovo je pozicija iz koje se itekako opasno može zaprijetiti vratima Savlje. Jedan pogodak, jedan jedini koji smo vidjeli na ovoj utakmici, pao iz prekida. Mogu li sada gosti 15 minuta prije kraja uraditi nešto opasnije prema vratima Tomislava? Koliko igrača u živi zid postavlja Savlje, čini mi se samo dvojicu. A pored lopte je Ermin Huseinbašić. Priključuje mu se sada i Marko Dobrilović, koji će od njih dvojice, vjerujem, potegnuti. Došla su tu još dva čovjeka u živi zid. Ima nekih gotovo 30 metara udaljenosti. Čekamo znak Heljića. Dobrilović ili Huseinbašić koji će potegnuti. Huseinbašić, ipak Huseinbašić. Pored gola nije bilo pretjerano puno snage u ovom udarcu. Čini mi se da je gađao donji kut, donji desni kut Sabinog gola. No možemo zabilježiti kao još jednu priliku gostiju u 77. minuti. S brojem 26, Emir Agić spreman za ulazak u igru umjesto Radovana Vujića. Petnaestak minuta za Agića u finišu ove utakmice. Pokušava Neretljak napraviti nešto prema naprijed, donijeti svježu krv, ne bi li barem pokušao otići s nešto bodova iz Tomislavgrada. Biće aut ovamo na desnoj strani za Slađana Antića s brojem 99. Antić do Mujčića, ponovno lopta za Antića. Antić u pozadinu do vratara Aljkanovića. Aljkanović tamo na lijevu stranu i lopta ostaje između Novakovića i Here. Novi aut za Tomislav. Puno grešaka smo vidjeli s jedne i s druge strane u ovoj utakmici. Puno krivih dodavanja. Puno auta, a malo opasnosti pred jednim i pred drugim vratima. Još jedan aut ovog puta za goste. Novaković s loptom. Kim Leli bio prvi na ovoj lopti, očistio ipak Avdić, no evo opet lopte Tomislavu, sada hoće li Solić stići prije Agića, hoće. Agić zaplivao malo u prazno. Solić za Križanca, Križanac je ovamo po lijevoj strani. Centaršut Križanca, pokupio je ovo Azur Aljkanović, tjera svoje igrače naprijedno, sada loše ispucavanje Aljkanovića. Evo Kima i Mustapića, Mustapić hoće li dati desno tamo loptu za Križana. Križan je s loptom, centriraće Križan. Ovamo lopta na drugu vratnicu, daleko i od igrača Tomislava i od igrača Zvijezde iz Gradačca. No ponovno će loptu u igru vratiti Aljkanović. Hoće li pokušati Zvijezde iz posljednje linije? Ipak hoće. Mujičić daje za Avdića, otvara se ovamo na desnoj strani Agić zajedno sa Huseinbašićem. Evo Huseinbašića pored lopte, daje loptu za Bajrića. Hoće li Bajrić pokušati ipak za Huseinbašića? Traži Huseinbašić da Avdić prođe ovamo po desnoj strani. Ima priliku za centaršut. Evo centaršuta na rub peterca. Čerdić nešto sretni i spretni, pa Soldić ne baš daleko izbio ovu loptu. Ima li prekršaja? Ima sada u nešto opasnijoj zoni. Je li ovo bio intenzitet za prekršaj? Ne znam, žuti karton čini mi se više zbog prigovora dobiva
Tomislav Soldić, nego zbog intenziteta ovog prekršaja. Nešto konkretnija prilika u 80. minuti bit će za goste. Malo prije je Husein Bašić pokušao, otišlo je to pored vrata, nije bilo pretjerano opasno po vrata Sablje, sada ipak bliže. Situacija za ciljanje, čini mi se da je pored lopte Slađan Antić, da će on izvesti ovaj slobodan udarac. Dobio sada i vjerujem kako ste čuli od službenog spikera žuti karton i Josip Radoš. Brilović se tu pridružio Husein Bašiću i Antiću. Pored ove lopte, tko će sada od njih trojice pokušati? Rekao bi da je situacija puno više za dešnjaka nego za ljevaka. Nekih 23-4 metra od vrata je ovo, rekao bih. Dobrilović, Dobrilović i sada bit će korner. Odbila se ova lopta od nekoga, dobro je Sabljo krenuo prema ovoj lopti, no novi udarac iz kuta, čini mi se drugi na ovoj utakmici za goste iz Gradačca. Husein Bašić ide prema ovoj lopti, tamo ka korner zastanici. Gotovo sve uzbudljivo u ovoj utakmici, vidjeli smo poštovani gledatelji iz prekida, nismo vidjeli puno toga iz igre. Centaršut Husein Bašića na prvu vratnicu, Leli se čini mi se tamo najbolje snašao. Trčao Šiško prema ovoj lopti, sada još jedan prekršaj, zakačio je Leli Husein Bašića. Traži Heljić da se vrati ta lopta na mjesto gdje se prekršaj dogodio. Uzet će Husein Bašić koji izvodi u drugom dijelu sve prekide kod gostiju. Ovu loptu odavde, vjerujem, nećemo gledati udarac, nego nekako ubacivanje na nekih 5 do 7 metara. Gotovo svi igrači, zapravo svi igrači gostiju su debelo, debelo u polovici. Trebali bi biti i oprezni u ovoj situaciji. Radi nekakve kontre Husein Bašić. Husein Bašić ipak, čini mi se da je ovo bio udarac prema vratima. Otišlo je to pored gola u novi golaut, novo ispucavanje za mladog Ivana Sablju. ...83 minute susreta su poštovani gledatelji iza nas. Tomislav iz 60. minute ima preko Lelija prednost od 1-0. Husein Bašić, no očistio Radoš. Križanac daje ovu loptu naprijed prema Križanu. Neće moći stići Križan ovo. Izvukao svježi Križan, jedan sprint prema naprijed. Antić, otvara se tamo velik prostor za Novakovića. Novaković traži Heru. No ipak Mustapić prije Here na ovoj lopti. Sada je prekršaj. Ostao je ležati Mustapić, kaže Heljić da je faul. A spremna je još jedna zamjena s brojem 7. U igru umjesto Here ulazi Emin Trnka. Izmjena ekipa NK Zvezda. Zibe izlazi igrač brojem 14. Hero Tarik. A Ljubu ulazi igrač brojem 7. Trnka Emin. Sve karte u napad baca Mato Neretljak. U ovih posljednjih 5-6 minuta regularnog dijela, no vjerujem kako će sigurno biti 2-3 minute sudačkog dodatka. Ima još igre u Tomislavu, u Tomislavgradu još ništa ovdje nije gotovo. Slobodan udarac je ovdje za Ivana Sablju.
Vranešević ponovno traži od svojih igrača da odu prema naprijed, da se ne uvlače u svoj kazneni prostor. Ispucao Sabljo daleko, ko će prvi na ovu loptu, čini mi se da je Antić najsretniji i najspretniji bio u ovoj situaciji. Dobrilović tamo za Novakovića, Novaković daje loptu prema naprijed, prema Trnki. Mustapić ipak ispred Trnke, evo Talisson ponovno je lopta kod Trnke, ali ipak samo dok ima. Černić nešto lošija procjena, pa je Husein Bašić ovdje ponovno srušen. Imaju što prigovoriti, čini mi se, i što reći sucu Heljiću, igrači Tomislava. No, prigovara i Husein Bašić, koji je tražio ovdje očito nekakvu strožu sankciju. Pa je Husein Bašić također požutio u 86. minuti susreta u Tomislavgradu. Žuti kartov ekipa NK Zvijezda, igrač broj 11, Husein Bašić Černić. Vjerujem kako ćete na službenim stranicama Hrvatskog nogometnog kluba Tomislav biti izvješteni o tome što će ova eventualna pobjeda Tomislavu značiti u nastavku sezone. Hoće li se što god raditi po pitanju napadača, ovo moramo ispratiti. Sabljo sigurno kupi ovu loptu i ukrašće još koju sekundu. Činjenica je da danas za Tomislav u napadu igraju tri čovjeka kojima to nisu prirodne pozicije. Dobar dio ove utakmice odigrao je Joao Carlos, koji je po vokaciji bočni igrač. Šiško i jedan i drugi, koji su krilni igrači, igrali su napadača. Leli Veznjak također igrao krilo. Vidjet ćemo u daljim razgovorima s trenerom Vraneševićem, s predsjednikom kluba i s upravom, hoće li biti kakvih pojačanja. Sada Križan ruši Dobrilovića, nema ovdje ni prekršaja ni s jedne ni s druge strane, kompenzirao čini mi se Heljić. Ovo je sada lopta kod Šiške u kaznenom prostoru, Šiško vraća prema Kimu, no samo ide do Dobrilovića. Mogu li se gosti otvoriti u nekakvu kontru? Evo lopte za Emira Agića, no samo novi aut. Spreman je i Đugum u redovima Tomislava za ući u igru. Umjesto koga će brzonog i Hilmija Đugum u igru, a s njim ide i čini mi se Alpeza pojačati posljednju liniju. Alpeza ide umjesto Solnića, dakle imamo i četvrtog igrača u obrani. Sada kod Tomislava mijenja formaciju u ovih posljednjih nekoliko minuta Duško Vranešević. Tomislav Solnić nagrađen aplauzom tribina u Tomislavgradu za svoj nastup danas. Kim također izlazi iz igre, umjesto njega ulazi Hilmija Đugum, pokušati što više zatvoriti ovu utakmicu. Radoš, koji je prešao ovamo na poziciju skroz lijevog bočnog, dao za Čerdića. Čerdić traži tamo Šišku prema naprijed. Leli se povukao u sredinu. Đugum je zauzeo tamo poziciju, čini mi se, na desnoj strani. Sada pokušao Mustapić naći Domagoja Šišku, koji je krenuo prema naprijed. No, bila je prejaka ova lopta i za brzonogog Šišku. Ističe nam polako i 88. minuta ovog susreta. Uskoro ćemo vidjeti semafor Marija Pejića, koliko će se to još igrati po isteku 90 minuta ovdje u Tomislavgradu. Tomislav i dalje vodi pogotkom Lelija, koji je upravo s loptom od 60. minute 1-0. Evo lopte kod Križanca. Križanac se malo spetlja ovdje, novi aut za goste. Antić će vratiti ovu loptu u igru. Antić traži Husein Bašića, evo opet lopte kod Tomislava. Križan je s ovom loptom, hoće li ju stići? Hoće, kao da Antić nije očekivao da će Križan doći do ove lopte. No i Križan bez konkretnih rješenja, samo novi gol out, novo ispucavanje za Azura Aljkanovića. Ističe nam i 89. minuta ovog susreta. Poštovani gledatelji, nije ostalo Zvijezdi puno vremena, vrijeme je definitivno saveznik Tomislava od onog trenutka kad su postigli pogodak za 1-0. Čerdić čisti ovo prema naprijed, samo do Antića. Antić vraća loptu tamo u sredinu. Jedna svijeća koju je očistio Filip Alpeza. Ide to daleko prema vrataru Aljkanoviću. Izašao je Đugum, čini mi se, tamo visoko prema naprijed. Sada Šiško, hoće li oduzeti ovu loptu Novakoviću? Hoće za kratko.
pa se Novaković snalazi tako što je izbio loptu u novi aut. Zapljeskao je sada svojim igračima i Duško Vranešević, a netko je od igrača Tomislava tamo na rubu 16-terca ostao ležati. Vjerujem kako bi se ukrala koja sekunda, ne radi neke ozbiljnih problema i ozljeda. No s obzirom da je stanka bila nešto duža, vjerojatno su mogući i grčevi kod igrača dok se valjda ne vrate u optimalnu formu. Tri minute pokazao je Mario Pejić. Primakli smo se samom kraju, kažem, vrijeme saveznik definitivno Tomislava, no to ne znači da Tomislav ne treba biti na oprezu sada. Đugum izbaci ovu loptu samo u novo ubacivanje sa strane za Edina Novakovića. Sada još jedna oduzeta lopta, ima priliku Tomislav potvrditi pobjedu ovdje. Lijepo je pokušao Križan u 91. minuti, zapisat ćemo i ovu šansu. Nema puno vremena za čekati ekipa Mate Neredljaka. Evo lopte kod Križanca, pa Križan nije prošao pored Marka Dobrilovića. Pokušao Leli prema naprijed, no samo novi aut za Tomislav. Radoš traži Šišku, Dobrilović je pored njega, otiće u novi gol aut. Nesporazum sada Aljkanovića s ovim dečkima koji dodaju lopte vratarima. Antić daje prema naprijed, prema Husein Bašiću. Puno je ova lopta u zraku, puno je glavometa i sada Đugum pokušat će izvući sprint prema ovoj lopti. Zamalo imao sreće, odbila se ova lopta kratko od korner zastavicu. Pa otišla u aut za goste. Još je nešto više od minute ostalo do kraja ovog susreta u Tomislavgradu. Prvo poluvrijeme nije bilo pretjerano zanimljivo zagledati. Vjerujem kako ćete se u tome, poštovani gledatelji, sa mnom složiti. Drugo poluvrijeme donijelo puno više opasnosti, pa je tako u 60. minuti pogodak za Tomislav nakon slobodnog udarca Tomislava Soldića postigao Genaro Bautista Leli, po svemu sudeći tim zaradio nova tri boda na kontu Tomislava. Pokušat će Tomislav još nešto u završnici ovog susreta. Lopta je kod Križana koji bježi daleko tamo kod korner zastavice s ovom loptom. Biće novi gol out, ostalo je nešto više od 25 sekundi do kraja, do isticanja ove tri minute koje je pokazao Mario Pejić. Čini mi se da je ovo zadnji pokušaj i kraj. Kraj je u Tomislavgradu, kaže Senad Heljić, tri boda ostaju u Tomislavgradu, kažem u ne tako uzbudljivoj utakmici, vidjeli smo ne puno šansi, samo jedan pogodak Genara Bautista Lelija iz 60. minute. O svim daljnjim aktivnostima naravno moći ćete čitati i gledati na službenim stranicama Hrvatskog nogometnog kluba Tomislav. A i mi se polako završetkom ovog susreta pozdravljamo s vama, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti i do novog susreta na gradskom stadionu u Tomislavgradu. Srdačan pozdrav!